3 dame, a što ih povezuje? Profesorica Mira Vukošić, koja je zapravo bila profesorica hrvatskog jezika i književnosti ovim 2 damama. A jedna dama sa moje desne strane, gospođa koja je izrazito poznata po radu sa djecom, sportu i kao rukometna trenerica, Katica Matešić, te sa moje lijeve strane gospođa Turkalj, Katarina Turkalj, koja je odlučila vratiti se u Liku i početi svoj novi život doprinosom točno ovdje. Ali počnemo od najstarije dame. Da, hvala vam lijepo. Što bi trebala sve reći? Da sam dugo godina radila, preko 40 u nastavi. Otišla, volim rad s djecom, radila sam i u Zagrebu i u Slunju i u jednom mjestu pored Slunja i bilo mi je uvijek lijepo. Gdje god sam došla, meni su djeca i dan danas, evo ja ih ovdje volim i dragi su mi. Ja moram dodati, vi ste izrazito aktivni u književnom klubu. Znači, književnost u Lici je na visokim granama i Kordunu, upravo zbog vas. Čula sam da organizirate izlete koji su svi pod jednom sintagmom, znači književnosti. Je li to istina? Promoviramo razna djela, tražim domaće književnike čak ih nađem, što je jako lijepo kad izdaju recimo nekakvu knjigu poezije. Ja to uživam da imate interesenata koji dosta dođu i slušaju i vole i čitaju i onda mi to zajednički recimo radimo. Morate biti pažljivi s njima jer sad su to već starije dobi ljudi, pa čujte, ja sam uvijek nekako ko u školi, kao s djecom, ali tu moraš biti oprezan, zato što ljudi su znate kako, malo se i srami, da li zna dovoljno, da li ne zna, uvijek je iznad svega jako dobro. I vrlo pozitivno ovo djeluje u sredini u kojoj jesmo. Evo. A gospođa je ovu pozitivnu energiju prenijela i na gospođu do mene, koja je izrazito jaka u sportu i prije nego što ode na svoju sljedeću utakmicu u Karlovac koju mora sa djecom odraditi, ja ću vama pustiti par riječi da kažete o vašem angažmanu u lokalnoj zajednici i radu sa djecom baš kroz sport koji ih uči ne samo disciplini nego i mnogim zdravim navikama. Tako je, prije svega moramo djecu učiti da su u sportu, ne samo u rukometu, što bi ja volila da su svi u rukometu, da su aktivni, znači da bilo koji sport izaberu, time samim što je to dobro za naše zdravlje, odmičemo ih od raznih igrica i da bi bili što više aktivniji, da bi razvijali svoje i motoričke sposobnosti i time jednog dana, ne kažem da oni moraju postati vrhunski sportaši, ali da budu tu u sportu. Ja ih se trudim što više uvući u to. Radimo već s djecom od vrtićke dobi, znači od vrtićke dobi do srednjoškolaca koji iz malih sredina odlaze, ali uvijek smo dali nekakve pozitivne i dobre, odnosno sportaše koji su otišli u veće klubove kao što su Lokomotiva i Trešnjevka. Evo, dugo sam u sportu od svojih malih nogu, bila sam i nekad aktivna igračica u rukometnom klubu Dubovac, sada sam u trenerskim vodama, osim što sam trener rukometa, volontiram na školi plivanja koju u organizaciji Crvenog križa, učim djecu svim humanitarnim da se budu humanitarni. Da budu humani ljudi prije svega i pomažu drugima. Tako, to ide i sa sportom, apsolutno. Tako je, znači htjela sam samo reći da su svi, znači roditelji, treneri, učitelji, svi mi sudjelujemo u stvaranju njihovog karaktera. Apsolutno, i zato je jako važno da imamo ovakve žene i u Lici, ali definitivno je i bitno da imamo i povratnike u Liku kojima ovakvi dodatni sadržaji dobro dođu. I gospođa Turkalj je definitivno jedna od ovih generacija učiteljice. Čula sam 65.400 djece u školi, ovih godina 140. Ne, imamo 227, koliko ja znam. Ali opet značajan pad. Ali zato mi smo tu da vratimo život ovdje. Vi ste se vratili, čime se vi trenutno bavite, možete li reći da ste odlučili vratiti se u Liku? Pa vratila sam se prvenstveno zato što mislim da je ovdje život malo smireniji i kvalitetniji. Radila sam dugo godina u Zagrebu i svi znamo kakva je gužva, užurbanost i nema se vremena za ništa. Vratila sam se iz tog razloga, a trenutno isto nemam vremena kao što nisam imala ni tamo, tako da
Bavim se sa puno stvari, jel, vratila sam se zbog obiteljske tvrtke koja ovdje posluje već 70 Čime se tvrtka godina. bavi? Kojim ste profilom djelatnosti? Bavili smo se pretežito trgovinom na malo, trenutno smo zamijenili to znači sa ugostiteljstvom, imamo i vlastitu pekaru, kafić i A kad smo kod ugostiteljstva, ono što planirate napraviti, odnosno što ste već krenuli, jedan je kamp u pitanju. Da, to je jedan kamp koji se gradi, trenutno je u fazi izgradnje, trebao biti gotov sljedeće godine na razini 4 ili 5 zvjezdica, evo vidjet ćemo koliko i koji će, nadam se, isto pridonijeti Slunju u smislu... Čovjek bi rekao samozatajne žene, ali tolike poslove rade, tako da što reći nego neka budu i vama inspiracija za sve generacije.